Nisam napravio token, to je clickbait, samo da kliknete. Međutim, se drogirate? Imali kakve droge kod vas? Ova jako ozbiljna tema i mislim da trebamo se malo s njom baviti. Droga i kripto, dobra tema, je tako? Ovaj bluda tema. Imam dosta ima slučajeva ovdje na Balkanu isto uh, znam osobno dosta slučajeva, ljudi su išli tradati, ponijelo ih je brzi automobili, još brža roba se pare i otišlo sve u krivom pravcu i, i tako dalje. Žao mi je ljudi, svi mi imamo svoje izbore. Međutim, a, aktualizirala se tema, evo gledam sada a, Crypto Wendy, gledao sam sad njezin live stream, rasplakala se u streamu, inače prijateljica i jako dobra poznanica i jedno i drugo u biti na kripto sceni od BitBoy Kripta, Ben Armstrong, dok cijela kripto zajednica iščekuje šta se dogodilo, zašto su ga makli, zašto su ga izbacili iz hit networka, zašto ide cijeli rebranding, BitBoy Kripta se više neće zvati BitBoy Kripto, nego BitLab Academy i tako dalje. I čini se da se ona tu rasplakala i, i rekla je neke stvari prije nego što će one postati vjerojatno sutra službene i tako dalje. Očito je teška ovisnost u pitanju, droga u pitanju, otišlo je u krivom pravcu. Ja sam jučer već pričao da je da sam ga ja prestao pratiti od onog kad je krenuo bank coin, kad je napravio svoj token, kad je otišlo ko zna kojem pravcu i tako dalje. Međutim vi koji znate kako stvari se tu odvijaju na sceni onda ste primijetili i nedavno kad je kupio Lamborghini i tako dalje i tako bliže i onda se ja uvijek sjetim tih nekih svojih videa u kojima ja onako kažem vama vidim mi majicu iz primarka, eno moj Ford dolje na parkingu i te neke naše zafrkancije itd. i tako dalje. Onda vežemo na to sve podatak da, da, ovaj moj kanal sad s vremenom imamo analitiku. O, preko 80% ljudi su stariji od 42 godine koji, koji prate kanal i tako dalje. Znači ipak nema tu puno publike koja se kači na tu priču, na taj lifestyle znači koji mnogi žele kroz kripto ostvariti, a to je baš taj Lamborghini, znači bijelo šmrkanje, separeji, sila, komi što može, zlatni lanci, satovi, brendirano, gući i tako dalje. Najčešće mnogi tu ne prođu dobro. Mnogi ne prođu dobro. Imali smo nedavno na primjer, i Richard Hart, sad cijela situacija, znate s njim kako se, kako se razvija. Mnogi ljudi u kriptu, znači, koliko sam ja, barem u ovo kratko vrijeme, kratko vrijeme zaista, jer kripto je tu više od desetljeća, znači ja sam u kriptu tri nešto godine, ali za mene je to kratko vrijeme. Uh, ovaj. I nagledao sam se jako puno priča koje su tragično završile po obitelji, po bližnje, po djecu, raspadnuti brakovi i tako dalje. I uvijek je bilo ovisnost, uvijek je bilo droga, uvijek je bilo krivi motivi. Znači u kriptu se može zaraditi novac, u kriptu se može zaista zaraditi, mislim u svemu se ljudi može zaraditi novac, posvetite 10 uh, deset sati vremena dnevno, mjesec dana, možete za dva mjeseca biti najbolji koktel majstor u vašem gradu, možete biti programer, u sve se može naučiti, sve učitivo, samo treba biti s glavom unutra, tako i kripto. Svatko danas može, ako odvoji puno vremena za edukaciju, za osobni razvoj, za rad, za rad na sebi, rad na sebi, rad na sebi, učenje, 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 može naučiti neke stvari. Želite biti trader? Super, šest mjeseci potrošite vašeg života, sutra ćete znati zaraditi 50-60 eura za vaš život da Ne milijone kamioni. Ali znate što je na prostoru Exiu da vi svaki dan možete zaraditi 50-60 eura? To je strašan novac, jel' tako? Najbogatiji u selu. Ovaj, I onda nas ponese, ne mene, mene nije nikad ponijelo, međutim ponese ljude u kriptu. Ponese ih želja za luksuzom, želja što će selo reći, želja da susjed vidi da si kupio novi auto. Želja da oni iz razreda koji su se s tobom rugali sad zaglavu se hvataju, ajme majko, otkud njemu, vidi ga, uspio je. Želja za pokazivanje itd. i tako dalje. I najčešće ne završi dobro. Najčešće ne završi dobro u ovom slučaju ako je Vendi u pravu. Ben se vratio staroj ljubavi, stara ljubav, je, te, stara ljubav njegova je ovisnost, teška ovisnost. Tako da, sad će se svi naslađivati, neka i tako dalje. Međutim, dok se mi naslađujemo tamo s nekim Amerikancom koji ima milijun i nešto followera, možda u vašem susjestu postoji netko koji je ušao u kripto, ima tamo neke grupe, ima tamo nekog bota, ima tamo neke Telegram zajednice, ima, ta, ima tamo neku Facebook grupu, ima tamo neke gura, neke sumnjive kripto projekte i tako dalje. Međutim, međutim, živi tako nezdrav život da sve to što radi postaje premalo. Danas je to tisuću dolara, sutra je deset tisuća, preko sutra je milion, uvijek je malo jer se standardi povećavaju jer više nije loša droga, sad je najbolja droga, više nisu loše žene, sad su one najskuplje žene, više nije Mercedes, sad je Lamborghini, kužite, oni si samo dižu, dižu, dižu ljestvice, u jednom trenutku dolazi do pucanja i onda ostanu povrijeđeni najčešće i oni i njihove bližnji i obitelji. Tako da moje mišljenje, ako ste početnik u kriptu, sve super, sve pet, dogodit će se i taj bul, neki projekti će ići gore, na nekima ćete zaraditi novac, na nekima ćete izgubiti novac. Najčešće mnogi koji tek uđu u kripto, najčešće izgube sav svoj novac dok nauče neke lekcije i onda ako ne odustanu, tek onda u idućem bulu i zarade neki novac i tako dalje. Međutim, probajte zastati na trenutak i vratiti se sami sa sobom, vidjeti koji vas motivi pokreću. Znate, koji vas motivi pokreću i onda kad otkrijete te stvari, onda ćete u biti u možete onda vidjeti gdje ćete završiti u On Crypto Space, u on kripto, svemiru, u ovome svijetu. Najčešće, sve kreće od motiva. S jedne strane, stavite sve te koji su završili kako su završili, najčešće su svi imali iste motive. S druge strane. Imate ljude koji imaju neke ispravne motive, ispravne ljudske vrijednosti, puno su radili na sebi, cijene ono što su stvorili, oni su najčešće se ostvarili, zaradili neki novac, još uvijek ga zarađuju, imaju lijep život, zaista ga dobro žive i tako dalje. To su ti neki trenuci. Kad je on lansirao BigBoy, kad je lansirao taj Ben token, ja sam rekao ovo je za mene kraj, ja ga više ne pratim. Ista stvar kao uh, ovaj, George, Cryptos or Us, pratio sam ga godinama. I rekao sam svoj, svojim gledateljima u onom našem live streamu samo za članove, by the way imamo live streamova i za članove često i dosta videa za članove i tako dalje, tako da možete se učlaniti u kanal ako želite simbolično, ali odmah da vam kažem, i ako ste novi, nema signala, nema dojava, nema ničega, znači ništa, samo se družimo. Ovaj, George, kad je snimio video a, svoju kuću u izgradnji, šest garaža, šest garaža onako ko onaj pištolj kako se okreću metci, znači George radi garažu kad uđe jedan Lambo, pa se onda on ide gore, pa ulazi drugi, pa se njih dva pomiču, pa ulazi džip, pa se on pomiče, pa ulazi Tesla, pa čekaj malo. Dragi George, to je trenutak od kada ja više ne pratim. Jer za neke moje vrijednosti za i životne, za neka moja uvjerenja, za neke moje stavove životne, za neki moj put, ja nikom neću govoriti što je ispravno, što nije. Svatko je za sebe u pravu. Ali, od danas te više ne pratim shvaćate jer jednostavno meni te stvari ne odgovaraju i mislim da nisu zdrave tako i ovo e, Wendy je rekla što je rekla čekamo sada e, tu se spominju u tim priopćenjima i nasilje i da je financijski oštetio mnoge ljude i tako što je to oštetio koga oštetio da li se radi o milijunima da li se radi o 100 dolara ništa ne znamo u svakom slučaju neke stvari će isplivati mnogi će se zabavljati mnogi će to klikati otvarat će se čitat će se gledat će se mnogi youtuberi će se baviti s tom temom najčešće će mnogi od njih zalutati zalutati i bavit će se te klikabilne teme. Ko je koga prevario, ko je kome ukrao, ko se drogira, ko se ne drogira. Rijetki će otići ovako malo dublje možda u temu da kažu zaista novim ljudima Ljudi u kriptu možete zaraditi, zaista možete se zaraditi ako se žrtvujete, ako date zaista puno svog vremena da budete spremni, da dođete do tog trenutka, da možete negdje uložiti, prodat, zaraditi, prepoznat neki projekt. Međutim, ako vas pokreću ljudi ovi krivi motivi, onda zaista možda je bolje ipak da stanete na loptu i da ne ulazite u kripto. Znate. Onda je boj, možda bolje da ne ulazite u svijet financija, jer jednostavno možda zaista imate uh, krive motive, a krivi motivi kratkoročno, možda vas negdje i dovedu, međutim, dugoročno patit ćete vi, patit će vaši bližnji, patit će vaša djeca, raspašće se brakovi, obitelji tako dalje, i onda nema smisla. Tako da trebalo bi onda raditi malo na sebi, srediti svoj život, svoju glavu, uđite u kripto u idućem bulu ima, ima ciklus i sve super, sve pet, bul će krenut pa ćemo onda imati možda za godinu, dvije nakon bula ćemo imati neki veliki bear market i tako dalje. Uđite tada i cijeli život možete živjeti od zarade na kriptovalutama. Nemojte sad ulaziti ako imate u, uh, sa glavom probleme. Riješite svoju glavu, riješite svoje ovisnosti, riješite svoje, svoje emocije i onda uđite u kripto spremni. Jer ući u kripto nespreman to je minsko polje ljudi, možete poginuti. A ako želite osvojiti tangem novčanik, e onda prokomentirajte malo shorts videa i stavite like jer ispod shorts videa ćemo izvlačiti dobitnike. Tako da uvijek pogledajte shorts video, dajte like, dajte svoje mišljenje i vidimo se uskoro u idućem videu.